skoro 80 ureda širo svijeta. Neki uredi su mješovi tog tipa, gdje imamo razne korporativne funkcije unutra. Neki uredi su tipa samorazvojnog, odnosno R&D. Ovaj ured je mješovitog tipa i nadamo se da ćemo ići u smjeru da i što više razvojnih inženjera, kako je od naših spomenuo, nekako ukjelovimo i ovaj sajt. Nama je izuzetno drago, zato što je to hrvatski sajt. Inače smo u svijetu poprilično bili izbirljivi oko odabira same lokacije iz puno razloga. To je nekakav i potencijal rasta i kvaliteta samog kadra i blizina nekakva kulturološka i tako dalje. Mislim da tu nismo imali nekakve dojave, pogotovo kad smo imali recimo jako dobre razgovore tijekom ovog procesa kako ćemo uspostaviti sami sajt. Ono što je bitno ovdje za reći da isto tako vidimo tu perspektivu. Vidimo perspektivu rasta, vidimo perspektivu i institucija koje žele podržati Infobip u tom putu. I to nam je izuzetno drago i drago mi vidjeti da su tu i predstavnici tehnološkog parka. Vi možda znate da Infobip ima vlastiti startup inkubator, koji zovemo Startup Tribe. Taj Startup Tribe danas obuhvaća nekih 300 kompanija, najviše iz regije, ali iz cijelog svijeta. Što to znači konkretno u ovom slučaju i sa sam Bjelovar? To znači da imamo određeno iskustvo koje možemo prenijeti i na lokalne kompanije i možemo biti, recimo, vrijedni dionici unutar tehnološkog parka i već smo, što smo razgovarali, biti sam mentor. Tako da se nadam da ćemo to spomenuti sa tehničkim veleučilištem uspostaviti na pravi način. I sve ovo što je gradonačelnik rekao, da neki način objedinimo jednu lijepu, rekao bih, ono, hrvatsku, ali i svjetsku priču. Ja neću puno duljiti, stvarno mislim da je cjelokupni ovaj proces i otvaranja sajta i ovo danas što vidite ovdje baš jedan kakav je rezultat dobrog procesa i dobrih razgovora. Nadam se da će se tako nastaviti, kao što je gradonačelnik rekao, i u budućnosti i da ćemo mi i rasti s brojem ljudi i rasti s aktivnostima na samom sajtu, što će u konačnici biti i nekakav benefit i za lokalnu zajednicu, što je nama nekako sa strane Infobipa i težnja, a i da će biti za same zaposlenike, ne moraju putovati, bit će lakše što se tiče same kvalitete života i niz svega što smo do sada rekli. Evo, još jednom, sa strane Infobipa, hvala vam puno i izuzetno mi je drago da smo danas tu vidjeli.